Uoči velikog rujevičkog spektakla u kojem u humanitarnoj utakmici snage upravo odmjeruju veterani Rijeke i Intera, u hotelu Bonavija održano je prigodno druženje legendi ovog velikog kluba i njihovih riječkih fanova. Mi smo Inter klub Fedeli, službeni klub navijača Intera u Hrvatskoj, za sad jedini. Jako smo imali čast biti pozvani na nekoliko druženja i u Milanu i u trening kampu Intera. Ovo je svakako najveći događaj za naš klub u 7 godina od kad postojimo. Veterani Intera, udruženi pod nazivom Inter Forever, igraju samo prigodne utakmice, te su se spremno odazvali pozivu Rijeke. Prvi sam put u Rijeci i oduševljen sam jer smo stvarno lijepo dočekani od strane navijača. Nadam se da će večerašnji susret dobro proći i da će na stadionu biti puno ljudi. Svatko se od nas malo pripremao za utakmicu, neki su još aktivni u nekim manjim klubovima ili preko tjedna malo igramo s prijateljima. Veliko je zadovoljstvo danas biti ovdje i super je da imamo toliko navijača i ovdje u Rijeci. Legende ovog talijanskog kluba izazvale su val oduševljenja i pravu pomutnju među prisutnim fanovima koji nisu mogli skriti uzbuđenje što se susreću oči u oči sa svojim idolima, od kojih se najviše isticao jedan. Zanetio normalno, ipak je on institucija i legenda Intera, a i svjetskog nogometa, s obzirom da je u Interu proveo toliko puno sezona i ostaje vjeran do kraja jednom klubu. U biti on je obitelj Intera. Tijekom polusatnog druženja veterani su Intera strpljivo pozirali i dijelili autograme na opću radost prisutnih navijača, koji su tako dobili uspomenu za pamćenje.